prije svega mislim da je turnir jači nego ikad do sada. U ovih svih 10 godina što se turnir održava, rekao bih da evo, ko prošle godine pojačini samo što Rusi i Bjelorusi su došli na turnir, odnosno dolaze na turnir. Definitivno u svim stilovima, evo i u slobodnom stilu Jordan Burroughs dolazi Carl Snyder koji je bio prošle godine isto. To su već dvije velike atrakcije za doći pogledat. Tako da, kažem i u grčko-rimskom evo, samo u mojoj kategoriji što sam gledao od prvačima na 33 od 97 kg. Definitivno očekujem da će biti jaka konkurencija i dobra borba. Pa ja sam još ove godine u 23, ovo mi je zadnja sezona gdje sam u 23, tako da meni je osobno cilj još odraditi ovu sezonu maksimalno s maksimalnom orijentacijom na tipa da odem ili na europsko ili na svjetsko prvenstvo, ovisno još o plasmanima na nekim domaćim natjecanjima, prvenstvo Hrvatske u 23 u 4. mjesecu, tako da vidjet ćemo kako će se to odvit. Vinko Prdanović isto još u 23 uz mene, tako da definitivno da je to prioritet, ali naravno ako se nekako na seniorskim natjecanjima nešto drugčije odvije i ako mi slučajno, ne znam, treneri ponude da nastupam ili nešto, mislim da imamo svi jako dobre šanse za ići nastupiti, da smo u dobroj spremi, tako da eto vidjet ćemo, a U23 je nekako prioritet ove godine. Definitivno bih pozvao su ljubitelje hrvanja, roditelje koji imaju djecu u hrvanju da dođe pogledati turnir. Mislim da je definitivno zanimljivo za pogledat, pogotovo klincima koji tek dolaze na hrvanje ili se nastoje možda probijati u reprezentaciju, da vide kako to izgleda na jednoj ovako jakoj razini, gdje stvarno evo, tipa u nekim kategorijama ima poviše od 40 hrvača poput kategorije od 77 kg, tako da stvarno na razini prvenstva svijeta, rekao bih, baš u sva tri stila, tako da eto, pozivam još jednom, kažem, sve ljubitelje hrvanja, roditelje, djecu i eto, nadam se da će se dobro provesti na turniru.